Pozdrav, ovdje nam je inspektor Dorijan. Danas na pregledu imamo Nissan Juke iz 2020. godine sa 29.000 km. Auto dodatne vanjske opreme ima LED farove, svjetla za maglu, parking senzori, prednja kamera za parkiranje. Također vidljivo je malo sitno oštećenje. Ostalo je sve jako uredno. Također aluminijski naplatci sa zimskim gumama u odličnom stanju. Na lijevoj strani također možemo vidjeti kameru za parkiranje, tonirana stakla. Lijeva strana je u potpunosti uredna. Na zadnjem dijelu auta možemo vidjeti LED farove, parking senzore, kameru za parkiranje. Također nema nikakvih oštećenja. Što se tiče desne strane vozila, sve je također potpuno uredno. Samo na prednjoj felgi možemo vidjeti oštećenje, sve ostalo je odlično. Što se tiče unutrašnjosti, znači sjedala su miješana koža i tkanina u perfektnom stanju. Sklapanje retrovizora, električni podizači na struju. Također navigacija, dodirni ekran, grijanje sjedala, automatski klima uređaj, USB priključci. Sjedala su odlična, naslon za ruku, tempomat, kožom presvučen upravljač. Također vozilo je u sustavu PDV-a, vlasništvo prvog vlasnika. S obzirom na godinu, znači moguće ga je financirati putem leasinga ili gotovinom u punom iznosu. Također auto je pregledan sa uređajem koji mjeri debljinu laka. Vozilo se nalazi u prvom laku i sve je potpuno uredno. Odličan je za neki teren, nije neki preveliki potrošač, odličan za neku manju obitelj, lijepog je izgleda. Tako da evo, to bi bilo to. Hvala na gledanju, lijep pozdrav.